Gravitacija i kinetička energija poznate su prirodne pojave koje svatko od nas u svakodnevnom životu uzima bez pretjeranog razmišljanja o njima, iako nam upravo one u velikoj mjeri diktiraju život. No kako bi bilo kada bismo prirodne sile poput gravitacije pokušali prikazati u opipljivom smislu? Upravo je to učinio Filip Boreli svojom neobičnom i hipnotizirajućom instalacijom koju je predstavio posjetiteljima u zagrebačkoj Mediki. S ovom instalacijom sam isprobavao mapirati sile koje utječu na kretanje općenito nekakvog tijela, tako i tijela kao što je oblik planeta, to jest kugle. Performans je u stvari sastavljen od 3 dijela, gdje u prvom dijelu prikazujem sile koje su određene sa duljinom fluorescentnih niti postavljenih na rotor propelera i tako u stvari njihova međudjelovanja dolaze do izražaja i one stvaraju ravnotežu u određenim uvjetima. Ova vizualna kreacija sastavljena od niti i loptica konstantno se mijenja, pomiče i zalazi u razdoblja harmonijskog ili pak kaotičnog kretanja. Osim što je edukativnog, performans je i interaktivnog karaktera, što je omogućilo oduševljenim gledateljima da i sami isprobaju utjecati i poremetiti kretanja fluorescentnih niti koje predstavljaju prirodne sile. Ideja je edukativnog nekakvog sadržaja, da malo se približi ljudima općenito kako svijet oko nas funkcionira. Jer svijet funkcionira dinamično, sve je u kretanju. Nešto neviđeno, nešto što uopće ne možeš vjerovati da je zapravo opipljivo, jer izgleda kao nekakva, ne znam kako bi se izrazila, kod je kompjuterski napravljeno, ono kad gledaš video recimo, ali mislim da je fenomenalno. Super je što je interaktivno, ljudi mogu sudjelovati. Čini mi se sjajno, prvi put zapravo vidim, pričao mi puno o toj instalaciji, prvi put je vidim i vidio sam zapravo na slikama ovaj prvi put da zapravo vidim uživo i sjajno mi izgleda, stvarno moguće razne kombinacije raditi, razne konopci stavljati tu i genijalno ova mjuza isto koja ide uz to i svjetla i vidio se sjajno održano. Znala sam otprilike što je, kako funkcionira, ali ovako nisam očekivala da će biti. Mislim, stvarno je prekrasno, htjela bi da traje cijelu vječnost. Mislim, toliko promjena, toliko oblika, 3D, kao neka čudna bića, neobično, stvarno prekrasno. Očekivala sam točno to, puno boja i jedan taj kvazi poetski doživljaj. Super mi je bilo, ispunilo sva moje očekivanja. Budući da se već dugo bavi UV umjetnošću, Filipu je ovakva instalacija došla prirodno i poprilično spontano. Cijela ideja je u stvari dočarati kretanje kroz fluorescentne predloške, odnosno kretanje fluorescencije. Uvijek mi je nedostalo nešto, a to je bila kretnja. Različiti uvjeti u kojima sam se nalazio, a to su umjetnički projekti ili nekakva događanja gdje sam bio prisiljen na brzinu osmisliti nešto i eto, tako je to nastalo. U stvari imao sam jednu ideju, ali dogodila se neka druga. A Filipov performans u Mediki je predstavljen u sklopu Cirko Balkane, festivala cirkuskih umjetnosti koji od 2013. okuplja cirkuske umjetnike iz Hrvatske, Srbije i Francuske. Igra s gravitacijom odlično se uklapa u cirkusku tematiku. Cilj Cirko Balkane zapravo je pružiti cirkuskoj sceni u regiji prostor za neku vrstu nezavisnog autonomnog prostora za vježbu, kreaciju, trening, istraživanja, produkcije. U neku ruku ovo isto manipulacija nekakvim objektom koji stvara začudne forme i nešto što se zapravo možda može uklopiti u neku cirkusku predstavu kao nekakva vrsta medija novog koji pruža velike mogućnosti. Moja tematika, kako se uklapa u to sve, je u stvari vraćanje osnovama. Cijela cirkusantska teorija se bazira na u stvari igri sa gravitacijom, od žongliranja do akrobacija, do bilo kakvih igri sa silama, a ja se vraćam u stvari na početak. U slučaju da ste propustili ovogodišnju Cirko Balkanu, morat ćete pričekati na sljedeću godinu, dok na Filipove ideje o prirodnim silama uvijek možete naići, može čak i nesvjesno u svakodnevnom životu.